Izložba slika umjetnica Udruženja likovnih umjetnika Tuzlanskog kantona jedinstvena je kako prema ideji, tako i prema opusu i prvi put je organizovana povodom Međunarodnog dana žena. U galeriji Almir Biković Centra za kulturu Lukavac publika ima priliku pogledati 40 radova 10 umjetnica, što na svojstven način oslikava ljepotu različitosti kako umjetnica, tako i umjetničkih stilova. Ovom prilikom javnosti se prvi put predstavila i Lukavčanka Ferida Đizić. Nastavnica je bosanskog jezika u penziji koja intenzivno slika već više od 20 godina. Punu podršku sam uvijek imala od radnog kolektiva. Moje slike krase njihove domove. I hvala im na tome i hvala svim organizatorima i onima koji su učestvovali u organizaciji ove izložbe, jer zaista krajnje vrijeme bilo da se i žena pokaže umjetnosti. A ovo baš sjedam, to smijem. Iz bilježnice velikog lukavačkog hroničara Ekrema Nuhića ovom prilikom pominuto je nekoliko lukavčanki: Estera Sansberg, Srebrenka Jurinac, Jelena Lovrić, Dijana Bećirović, zaslužne su za razvoj sporta, kulture i pronošenja imena Lukavca u prošlom stoljeću. I danas su žene dosta angažovane kad je u pitanju društveni pa i politički život Lukavca i na svoj način daju, kako bi rekao kolega Midat Sarajlić, poseban miruh ovome gradu. Izložba članica Udruženja likovnih umjetnika Tuzlanskog kantona u povodu Međunarodnog praznika žena ostaje otvorena u galeriji Almir Biković u Lukavcu do kraja marta.